Delegacija antifašističkih boraca i antifašista Hrvatske prisustvovala je u Adrševcima na obeležavanju 80. godišnjice podizanja ustanka u Zapadnom Sremu. Razgovarali smo tom prilikom sa potpredsjednikom Lazom Đokićem iz Vukovara, a na temu kako se danas u Hrvatskoj gleda na antifašizam. Danas u Hrvatskoj je manje više slična priča kao i na širim prostorima bivše ex-države, znači na prostorima Jugoslavije, ali s tim što u Hrvatskoj imamo dosta problema sa tim recidivima fašizma gdje se pokušava oživiti ta nacifašistička mračna prošlost kroz djelovanje raznoraznih grupa i grupacija. Čak imamo pojave da se to pokušava proturiti kroz zakon i kroz ovaj ustav države. Time je naša uloga i borba antifašista, još naravno i boraca koji još ima živih, još veća, da se zaustavi taj fašizam, da se spriječi njegov utjecaj, jer fašizam danas je malo drugačiji nego fašizam u periodu 30. i 40. godina prošlog vijeka. On zalazi u sve pore ljudskog života i pokušaje da se prikriveno pojavi i djeluje u razaranju tkiva, i naročito je on prisutan u tom dijelu pojave u odbrani nekih kvazi nacionalnih interesa. Naš sagovornik je izneo i stav antifašista Hrvatske na događaje iz 90. godina i vrijeme oruženog sukoba na prostorima bivše Jugoslavije. Mi oko toga imamo neku svoju priču, i ona se ogleda i u nastavku kasnije te čuvene svjetske podjele i globalizacije, i pokazuje se, evo i danas smo svjedoci nastavka tih aktivnosti koji se dogodile 90. godina, ne samo 90. godina kod nas u Jugoslaviji. 90. godine su aktuelne i za širi prostor izvan jugoslovenskih zbivanja. Znači, praktično je došlo do preraspodjele svjetske moći i svjetskih silnika. Ona se evo i dan danas nastavlja, vidimo na tom dalekom istoku kakva je situacija i šta se tamo događa. Znači, to pokušava se neka započeta priča od ranih 60. godina koja je počinjala. Mi koji pamtimo tu priču znamo i te 60. Kako su odvijale preko 90. preko nekog čuvenog proljeća, preko nekih obojenih revolucija i tako dalje. Antifašisti Hrvatske imaju svoj kalendar historijskih datuma, ali su prisutni i na obeležavanju u organizaciji Republičkog sumnora Srbije.